Osnovna škola Lijepa naša iz Tuhlja slavi danas svoj dan škole. I iz tog razloga naravno i naša ekipa je ovdje. S nama je ravnateljica osnovne škole. Dobar vam dan, želim dobrodošli u Zagorski magazin. Dobar dan svima. Posebno se veselim što je eto naša ekipa uveličala našu svečanost proslave dana škole. Sa velikim uzbuđenjem mogu najaviti bogat kulturno-umjetnički program koji su pripremili učenici naše škole zajedno sa svojim učiteljicama. Dan škola je prilika kada čestitamo najboljim učenicima. Sa velikim ponosom danas možemo objaviti da je najbolji učenik naše škole, učenik 8. razreda Ivan Barlović. Ivan će biti nagrađen od strane škole, a učiteljsko vijeće također pohvaljuje još nekoliko učenika koji su postigli također odličan uspjeh. To su Dario Mustač, Mario Lončaric, Lucija Kramarić i Valentina Petrač. U povodu dana škole Tuhelj jedan poseban dokumentarac je pripremljen za tu prigodu. Autor dokumentarca ovdje je sa mnom, Davor Žažar, dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Dokumentarac se tiče čega i koga? Znači, cilj dokumentarnog filma je zapravo ukazati na dugu tradiciju školstva u našem mjestu. Prvi spomen škole u 1836. godinu seže, tako da možemo biti ponosni na taj podatak. I zapravo u filmu 20 bivših djelatnika škole, učenika i učitelja govori o svojim danima provedenim u školskim klupama ili za katedrom i oni se prisjećaju najvažnijih događaja iz povijesti. S time da je u filmu uključeno mnoštvo arhivskog materijala, tu su fotografije, video isječci, a i neki dokumenti koji su važni za povijest škole. To ste vi radili onak, kažem, amaterski ili ste to u okviru nekog projekta ili vlastitim željama i angažmanima, kak? Znači, to je riječ u školskom projektu, ali kojeg smo dosta ozbiljno shvatili, tako da smo počeli rad u 10. mjesecu već i evo u 4. mjesecu smo počeli snimanje uz pomoć profesionalnog snimatelja gospodina Božidara Horvata, koji nam je svakako jako puno pomogao u projektu, koji eto nadam se da će biti zanimljiv ljudima. Kakvi su vam planovi za sljedeću godinu? Pa planova ima jako puno. Prvenstveno želimo da naši učenici i dalje nastave i da budu tako dobri natjecatelji, znači ne samo u znanju nego i u športu. Isto tako želimo da međusobno budu dobri prijatelji, dobri ljudi, da pronose ime Tuhlja diljem cijele naše domovine, a naravno i šire.